Priča Drveni neboder iz knjige Ožiljci života. Nakon 45 godina opet stojim pred drvenim neboderom, remek dijelom glasovitog arhitekta Drage Iblera, ponosom hrvatske moderne arhitekture i vremena u kojem je nastao. Brojni su ugledni ljudi stanovali u toj zgradi. Kroz zaključana staklena ulazna vrata gledam stubište kojeg se uopće ne sjećam. Tu sam bio jedne davne zime, a prisjećam se snijega i hladnoće u zraku i duši. Gdje je sada obitelj kod koje sam ovdje bio? Obitelji umiru, nestaju, sele se, dolaze novi stanari, a zgrada ostaje. Ne znam zašto sam danas navratio da provjerim jesu li još tu. Vidim da lift radi. Ne sjećam se na kojem sam katu bio. Sjećam se prezimena. Što bih dobio ako bih sad ušao u zgradu? Ima li uopće smisla ovaj moj dolazak? Tada sam bio na prvoj godini studija, a sad sam u mirovini. Prošlo je mnogo vremena. Što sam radio, kako sam živio i kamo idem? Što li se sve u ovoj zgradi u međuvremenu događalo? Koliki su ljudi dolazili i prolazili, doseljavali se ili odseljavali, rađali se i umirali? Koliko ljudskih sudbina, a drveni neboder stoji kao i prije pola stoljeća? Što više, čini mi se ljepšim nego prije, jer su ga nedavno obnovili. Ja sam u 7. desetljeću života, a on se čini tako mladim. Dugo razdoblje za čovjeka, a tako kratko za građevinu. Dobro se sjećam tih godina. Svaki je kvart imao svoj plesnjak, a mi, studenti, ponekad bismo tijekom jedne noći obilazili više plesnjaka, ne zbog plesa ili glazbe, već zbog djevojaka. S 19 godina čovjek ni o čemu drugom ni ne razmišlja, niti sanja, a razgovara se uglavnom o nogometu i djevojkama. Čini mi se kao da smo imali već izvježbane oči da odmah po ulasku u dvoranu uočimo neku djevojku koja nam se dopadala. Međutim, nakon toga obično su slijedila razočaranja, jer smo ubrzo shvaćali da je zauzeta, starija, prestara ili takva da nas ne bi ni pogledala. Trudili smo se uvijek biti u vidokrugu djevojaka koje su nas zanimale ili nam se činile privlačnima. Znalo se zbog toga dogoditi da smo po nekoliko puta prolazili između plesnih parova, ne bi li nas primijetile. Voljeli smo mi plesati i nismo bili jako iskompleksirani, ali sam imao osjećaj da se nismo uklapali ili smo premalo bili prisutni da bismo mogli uspostaviti trajne kontakte. Sve će doći na svoje mjesto, samo moramo biti uporni, govorio je moj cimer, student veterine. Upornost je vrlina uspješnih, dodao bi. Već mi je dosadilo ići na takve plesnjake jer se nikako nismo uspijevali približiti nekoj od djevojaka, a to nam je bio osnovni motiv dolaska. Uvijek bismo na kraju svakoj pronalazili neke mane i time opravdavali svoje neuspjehe. Nije da ih nismo željeli, bilo nam je stalo, ali nije nam išlo. Dečki, prestat će i ovaj lovostaj i ovaj post, a onda, kad nam krene, nećemo znati kako ih se riješiti. Govorio sam prijateljima. Samo se ti tješi, odgovarali su mi. Činilo mi se kao da nas je netko začarao. Mi, koji smo u svom gradu, bili svima poznati. Odjednom smo ovdje bili neki anonimni provincijalci s upadljivim slavonskim naglaskom. Često su nas i propitkivali iz kojeg smo slavonskog sela ili gradića, a mi smo se ponosili svojom kulturom, znanjem i odgojem,
temeljenim na staroj austro-ugarsko-njemačkoj kulturi, začinjenoj slavonskom tradicijom. Bilo je normalno uljudno pozdravljati, prepuštati svoje mjesto u tramvaju starijima, otvarati vrata, propuštati djevojke ispred sebe i nikad ne naglašavati ja, već se truditi govoriti mi. Učili su nas i kako ne treba sebe uveličavati i koliko je važno prilagoditi se sredini i preuzeti najbolje što ona pruža. I upravo smo se tako i ponašali. Često smo izlazili, nešto i nekoga tražili, ali obično kad čovjek jako traži, nikoga ne pronađe. Zato smo nekako preko noći promijenili filozofiju i počeli razmišljati na sljedeći način. Može, a i ne mora. I onako smo po cijele dane bili na predavanjima i vježbama iz anatomije, fizike ili kemije. Nakon toga plesnjaci su mi se činili kao praznik za oči, uši i tijelo. Nakon više satnih sjedenja, slušanja i učenja, bar smo se malo kretali i osjetili druge i vraćali se izvoru života, animi naturi, kako je govorio moj cimer. Mi se od nature mortis nismo pomakli, komentirao sam pa dodao, quod licet Jovi, non licet bovi, ili o tempora, o mores. Vremena će se promijeniti, opet bi on dodao. Počeo sam nekako u to vjerovati. I tako bismo svake subote izlazili na plesnjak, gledali i slušali, popili jedno piće jer novca za drugo nismo imali i vraćali se kući u naš podstanarski studentski stan. Zašto se toga prisjećam dok gledam ovu zgradu? Čemu razmišljati o prošlosti? Ne razumijem svoj mozak koji se baš danas odlučio ovoga prisjećati. Te zime 1970. godine, tog snijega i te djevojke koju sam dopratio od Kulušića do ovog nebodera. Sjećam se kako je stajala sama za šankom. Pokušavao sam privući njezinu pažnju pa sam promijenio pristup i bahato joj prišao. Sve one vrline, pristojnost i skromnost koje smo sa sobom ponijeli iz obiteljskog doma i grada u kojem smo odrastali u to vrijeme nisu više bile poželjne. Pristojnost više ne stanuje u našem domu, govorio bi cimer, a što smo pristojniji, to smo manje poželjni. Naručio sam svoje pivo, a ona je stajala, pila kavu i pušila. Ja sam već tada bio zdravstveno prosvjećen, pa sam započeo razgovor o štetnosti pušenja i pasivnom pušenju, iako su baš svi oko mene pušili. Studirala je psihologiju na filozofskom, a ja medicinu. Svi smo bili brucoši, odrasli, a nedorasli ljudi, puni sebe. Glumili smo iskustvo, a bili na pragu života. Dok sam pio to pivo, ne obazirući se na glazbu, proletjela mi je kroz glavu misao kako u Osijeku nikad nije bilo hladno kao ovdje u Zagrebu. Pitao sam se je li to zbog drugačije klime ili mi štedimo pa slabije grijemo stan. Razmišljao sam kako je u Zagrebu i voda tvrđa pa se sapun teško ispire s kože. Previše promjena u kratko vrijeme. Osjećao sam da se nisam još adaptirao, a tako sam daleko od svoje kuće. Živo se sjećam, kao da je bilo danas. Stojim za šankom i promatram je. Lijepa, visoka, čini se i pristojna, ali tužna i usamljena. Gleda i ona mene i moj bijeli kaput koji je izlizan, ali još uvijek poseban. Pa ja sam poseban, tako se i osjećam. Znam što ne bih, ali još uvijek nisam siguran što bih. Prvi semestar medicine. Započinjem taj razgovor, a govorim više za sebe nego njoj, mrmljajući si u bradu. Ona me gleda i samo komentira. Ne tupi, ostavi se mog pušenja. Nije to tvoj problem. I što se miješaš u moje navike? Moj je život, moj problem, a tvoj je tvoj. I tako
odjednom počnem raspredati o životima, navikama, željama i užicima. Ne pleše joj se, pa ipak, nakon drugog piva, predlaže da zaplešemo. Odvažim se, pa i ja počnem plesati. Sve te brze stvari dobro su mi išle. I tu sam bio odličan. A one sporije izazivale su neku nelagodu, no pivo je i to otjeralo. Plešemo glava uz glavu. Gužva je jedino što mogu u oskudici prostora i višku želje jest stiskati se uz nju i osjećati njezino tijelo. I ona moje. Osjetim njezin parfem, a ona moj ne, jer ga ne upotrebljavam. Još nekoliko plesova i kraj je plesnjaka, razlaz, fajrunt. Popijemo još jedno pivo prije no što se šank zatvori. Sad se već mnogo prisnije i gledamo i razumijemo. Čini se kao da smo se zbližili. Studentice psihologije uvijek su surađivale s medicinarima, razmišljao sam. Cigaretu gotovo da i nije gasila. I kao da je uživala duboko povlačiti dim i onda ispuhivati. Stajali smo i lagano pili. Ljudi su napuštali dvoranu i odlazili u studenu noć, a mi smo se nekako među posljednjima lagano iskradali iz kluba. Čudne su te zimske noći. Totalni mrak, ali bjelina dubokog snijega noć pretvara u dan, ili se bar meni tako činilo. Kad smo izašli na tu studen, ona me bez okolišanja zamoli da je otpratim do drvenog nebodera u kojem živi. Nisam ni ja daleko, u braće Kavurića sam, današnjoj Hebrangovoj. Krenemo tako pješice kroz smrznuti snijeg. Sklisko je, a ona me čvrsto drži ispod ruke, opravdavajući to strahom od poledice i pada. Nosio sam neke niske cipele i svakim korakom snijeg mi je upadao u njih, samo sam osjećao kako mi se noge smrzavaju, a prste gotovo i nisam više osjećao. Šutio sam, a ona je stalno nešto zapitkivala. S kim stanujem, koliko učim, kako mi je na fakultetu i niz drugih pitanja. Odgovaram joj da Cimer studira veterinu, ali da imamo prijatelja s raznih fakulteta. Razgovaramo i o Freudu, snovima, Tanatosu, Erosu. Eros nije samo seksualna energija, ali je ta seksualna vrlo važna zbog pravilnog odrastanja. Možda je u našoj dobi važnije nego ikada misliti o Erosu i pravilno ga razvijati. Freud je ipak bio u pravu, objašnjavam. Sve joj je to zanimljivo. Ona meni ne govori ništa o psihoseksualnom razvoju koji mi proučavamo na medicini, već o nekim psihološkim praktikumima i o tome kako je izgubila prvu godinu zbog toga. Dok to govori, čini mi se da joj je jako žao, pa sam i ja već vidio sebe kako gubim godinu i kako neću stići sve naučiti ili položiti. Ne treba žaliti za izgubljenim vremenom i onim što smo propustili u životu, velim. Hodamo po snijegu, pršić. Cipele mi škripe, a i noge su mi već potpuno mokre. Cipele propuštaju, ali pravim se kao da mi nije ništa. Stižemo pred njezinu zgradu, pred taj neboder. Stanuje s roditeljima. Htio sam se oprostiti od nje nakon toliko razgovora i možda dogovoriti neki susret sljedeće subote, ali me ona pozove da vidim gdje stanuje i da mi pokaže svoju sobu, iako je već bilo jako kasno. Prihvatim poziv i već mi se istog trena mota po glavi. Ovo je prilika, možda i neću otići kući, možda ovdje i prespavam. Kod nas je onako veliko društvo jer je Cimerov otac mesar donio novu pošiljku hrane, pa su nam došli svi prijatelji i studenti. Mi smo imali meso, a oni su donosili kruh i salatu. Dobro, ako i propustim jelo kod kuće, ovo će mi biti prvi put od kada sam u Zagrebu da ne spavam u svom krevetu, razmišljao sam.
Možda nije zgodno, kasno je, roditelji su ti doma, govorim, ali me ona nagovara i objašnjava da su njezini roditelji već navikli da je posjećuju prijatelji i u kasne sate. Nisam se branio, a čak mi je bilo na neki način i drago što me pozvala. Već sam vidio kako se širim u tuđem krevetu, kako se polako prikradam njenom tijelu, kako pazim na da ne budem nasilan i grub. U glavi mi je strujila 1001 varijanta. Što ću i kako ću? Samo da se dočepam njezine sobe, odnosno njezina kreveta. Ovo je kraj lovostaja za mene. Razmišljam i uživam i u samoj pomisli na ono što bi se moglo dogoditi. Stižemo liftom do vrata njezina stana i ulazimo u malo predsoblje, puno vrata koja vode u razne prostorije. Prstom mi pokazuje da budem tih, jer roditelji možda spavaju, ali i da izujem cipele što sam učinio i ne saginjući se. Jednostavno sam iz njih iskočio kao katapultiran, osjetivši kako su mi noge zaleđene i kako je tek sad u toplom stanu proradila cirkulacija. Ulazimo u dnevnu sobu. Ja na prstima, gotovo sam prestao disati kako slučajno ne bih probudio njezine roditelje. Ugledam veliki građanski dnevni boravak, pun knjiga i slika, a onda primetim njezina oca koji sjedi za stolom i nešto čita i piše. Nisam ga se ni usudio dobro pogledati. Ljubazno pozdravim, a ona me predstavi kao prijatelja s medicine. Trudim se biti maksimalno ljubazan i ispričavam se što dolazim u ovo doba noći. Otac, nešto duže crne kose, s pokojom sjedinom, kukastog i velikog nosa, izdužene lubanje, gleda me netrembice i ne progovara. Zabuljio se u mene i ni A ni B. Šuti i gleda me. Budan je, ali ne govori. Pomislim da mi je možda otvoren šlic kad me tako gleda, pa brzo prođem rukom po hlačama i ne spuštajući glavu i učini mi se da je sve na svome mjestu. Onda ipak spustim glavu, pogledam prema dolje ni svoje nogavice. Na prstu moje lijeve noge, na debelim vunenim čarapama koje mi je majka isplela prije odlaska na fakultet, velika rupa kroz koju izviruje palac. Veliki dugački palac koji kao da je jedva dočekao da istrči van kroz tu rupu u čarapi i pokaže se u svojoj veličini. S čarapa se cjedila voda jer su mi cipele promočile. Pogledam u čovjeka, a on gleda u moje noge. Ja ništa ne govorim, nego samo u jednom trenutku desnom nogom stanem na taj palac da se ne vidi rupa, ali voda se i dalje cijedi. I njoj je bilo neugodno. Prozbori da će mi samo pokazati svoju sobu i donijeti papuče. Tek tada bolje pogledam njezina oca. On je i dalje njemu gledao u moju probušenu čarapu, u prst koji je izvirivao iz nje, a sigurno ga je zasmetala i lokvica vode koja se širila oko noge. U trenutku pomislim da bi bilo bolje da možda izađem i napustim to mjesto, a onda razmišljam da se nisam sam pozvao, već sam bio pozvan. Otišao sam u njezinu sobu i upitao je čime joj se tata bavi. Profesor je na medicini, odgovori, a mene tek tada uhvati panika. Što će mi se dogoditi ako jednog dana dođem k njemu na ispit? Sve ono o čemu sam prije razmišljao i sve što mi je prolazilo kroz glavu u trenutku je nestalo. Od svega sam odustao. Izgubio sam se u tom velikom stanu. Uplašio sam se za svoju egzistenciju i eventualnu mogućnost dolaska na ispit kod čovjeka koji me je tako promatrao. Ona mi je nešto pokušavala govoriti, stavila neku lijepu arsenovu ploču, ali ja se više nisam mogao opustiti. Bio sam sretan
što nisam rekao ni kako se zovem, ni kako se prezivam. Sama pomisao na moje mokre čarape, na rupu u čarapi i veliki goli mokri palac koji se obrušio na suhi parket, te na pogled tog profesora medicine izazivala je kod mene ne samo nemir, već i suhoću usta, ubrzan rad srca i strah od mogućeg susreta u budućnosti. Sjedio sam na fotelji objema rukama držaći se za naslon. Osjećao sam miris tog građanskog stana, ali i strah od tog oca koji nije progovorio ni riječi. U glavi mi je tutnjalo. Nakon nekoliko minuta lagano sam se iskrao i zahvalio djevojci na pozivu. Nisam probao ni čaj koji mi je ponudila. Izašao sam u studenu noć i duboko udahnuo, te sretan i slobodan otišao pješice do svog podstanarskog stana koji je mirisao na paštetu, kruh i luk, naše fine domaće mirise. Cimer je spavao, a ja sam otvorio svoje knjige i razmišljao kako sam tu noć još dobro i prošao. Taj pogled u moje čarape i lokvicu vode dugo nisam mogao zaboraviti. Taj osjećaj jada, poniženja i manje vrijednosti kao da je ostao zauvijek. A o tome da djevojku s plesa nikad više nisam vidio, ne trebam ni govoriti. Drveni neboder uvijek će me podsjećati na moje probušene čarape i pogled jednog oca koji je govorio više od riječi. I dok prolazim danas pokraj uloza, gledam dugački popis stanara i brojnih firmi. Ni ne tražim poznato prezime, odustajem. Nesvjesno pogledam ni svoje noge. Imam suhe čizme i neke drugačije čarape. Pa ipak, i danas se s nostalgijom sjetim tih čarapa, te rupe i tog palca. Sjetim se i svoje pokojne majke, koje već dugo nema, a koja je brinula da joj sin za dugih zagrebačkih studeni nosi debele vunene čarape koje je sama isplela.